kamena zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika Medulina. Vrčevan ti pogled krasi Cintinere do Kaštela. To je slika Pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Medulina, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u kojoj donosimo. Na sjednici općinskog vijeća među ostalim odgođena odluka o donošenju rješenja o imenovanju ravnateljice dječjeg vrtića Medulin. Općina spremna za sezonu grijanja. Započelo jesensko uređenje zelenih površina. Nastavlja se podjela žutih spremnika za plastiku. U Vinkuranu postavljeni usporivači prometa. Različitim aktivnostima dječji vrtić Medulin i osnovna škola dr. Mate Demarin obilježili dječji tjedan. Više o najavljenim temama i događajima u minutama koje slijede. Ovoga je tjedna u vatrogasnom domu u Medulinu održana treća sjednica općinskog vijeća u novom sazivu, a na dnevnom redu našlo se 14 točaka. Nakon aktualnog sata usvojeno je rješenje o mirovanju mandata vijećnice Petre Burić i verifikacija mandata vijećnika Darka Privrata s nezavisne liste načelnika Ivana Kirca, koji je postao jedan od najmlađih vijećnika općinskog vijeća. Na njegov prijedlog odgođeno je donošenje rješenja o imenovanju ravnateljice dječjeg vrtića Medulin, koje je posljednjih dana privuklo dosta veliki interes medija i javnosti nakon što su djelatnici vrtića uputili otvoreno pismo javnosti o narušenim međuljudskim odnosima između aktualne ravnateljice Severke Verbanac i ostatka kolektiva u ustanovi. To je jedna veoma složena i, ajmo reći, škakljiva i vruća tema s kojom smo se susreli, jer je cilj svih nas da vrtić djeluje skladno i za dobrobit korisnika. Ono što je bitno napomenuti i što je bio uvod u navedenu točku dnevnog reda je da je zbog određenih proceduralnih grešaka koji su utvrđeni od strane nadležne inspekcije natječaj ponovljen, on je raspisan u javnim glasilima, Narodnim novinama, javili su se kandidati, Upravno vijeće dječjeg vrtića je utvrdilo da jedan kandidat zadovoljava su uvjete natječaja, te ga je predložilo općinskom vijeću na usvajanje, na davanje odluke. Međutim, imajući u vidu medijske natpise, imajući u vidu izraženo stajalište kako roditelja, dakle samih korisnika, ali tako i od dijela odgajatelja i ostalog dijela vrtića, smatrali smo potrebnim da donošenje odluke o navedenoj točki odgodimo za neutvrđeno vrijeme. Potrebno je navesti da imamo rok od 45 dana, počevši od dana 16. rujna za donošenje navedene odluke. No, međutim, želimo tu odluku donijeti što prije, ali prije te odluke se svakako želimo još jedanput kao vijećnici, načelnik, pročelnici, upravno vijeće dječjeg vrtića, odgajatelji, te smo pozvali i ravnateljicu na jedan kolektivni sastanak na kojem bi nastojali moderirati kako se navedeni međuljudski odnosi razriješe na dobrobit zajednice, na dobrobit roditelja, korisnika, djece. Ono što je bitno naglasiti i što me veseli da unatoč takvom nezadovoljstvu kolektiva i narušenim međuljudskim odnosima uočavamo da djeca za sada, ja se nadam da će to tako i ostati, ne trpe takve posljedice i korisnici ne trpe. To me jako veseli, to pokazuje iznimnu ozbiljnost i profesionalnost svih odgajatelja i svih djelatnika vrtića. Pokazuju se iznimni profesionalci i nadamo se da će se ti narušeni međuljudski odnosi, da nisu nepovratno narušeni, jer ono što, kao što smo naglasili na samoj sjednici, u dječjem vrtiću se djecu uči komunikaciji, suživotu, poštenju, međusobnoj suradnji, meritokraciji. To su stvari koje ja iskreno i osobno očekujem
od kolektiva i od djelatnika dječjeg vrtića da će svojim primjerom pokazati da poštuju ta načela i da će naći zajednički jezik za zajednički suživot. Od 4 prijavljena kandidata, aktualna ravnateljica Severka Verbanac jedina je udovoljila uvjetima natječaja, a prema riječima predsjednika općinskog vijeća, donošenje rješenja o imenovanju ravnateljice dječjeg vrtića Medulin očekuje se za 10 dana. Među ostalim na dnevnom redu sjednice našlo se i tromjesečno izvješće o radu upravnih odjela. To je jedna novina koja do sada nije bila praksa. Cilj nam je svaka 3 mjeseca uvesti praksu da pročelnici izvještavaju vijeće i javnost o radu i aktivnostima koje su sproveli u zadnja 3 mjeseca. Zapravo to je neka praksa koja je ustaljena kod velikih trgovačkih društva, obzirom da općina Medulin raspolaže obimnim proračunom, smatramo da je red da su i vijećnici, ali svekolika javnost upoznati sa radom upravnih tijela općine Medulin, kako proteklim, tako i ono što se planira raditi u narednom razdoblju. Izvješća su bila dosta iscrpna. Svako od pročelnika je zapravo u nekom 10-minutnom izlaganju izložio sastav, organizaciju te rad upravnih odjela. Tu se pokazalo zapravo koliko se u protekla 3 mjeseca napravilo. To su sve neke, ajmo reći, sitne stvari koje možda nisu toliko okom vidljive, ali su realizirani. Zapravo tu se mogu vidjeti da je realizirano jako, jako puno toga. Evo, jedna činjenica koja može nekako zabrinjavati, koja je meni osobno zapela za uho, je ta da je općina Medulin dosta kreditno zadužena. Naime, plaća se mjesečna rata kredita od 390.000 kuna, što zapravo predstavlja neki veliki problem u kreiranju budućeg proračuna. Na sjednici je usvojen i novi pravilnik o stipendiranju studenata općine Medulin. To je jedan pravilnik o stipendiranju koje je sada modernizirano, uvedene su nove odluke, na tom pravilniku se dosta dugo radilo i zapravo on predstavlja alat i osnovu kako bi općina Medulin mogla poticati izvrsnost kod svojih mladih da se školuju, da unapređuju svoja znanja, te u konačnici da se sa takvim stečenim znanjima kao mladi obrazovani ljudi vrate u općinu gdje bi onda nastavili na radu napretka i boljitka svih nas. Inače, općina Medulin za stipendiranje studenata i učenika sa svog područja godišnje iz proračuna izdvaja 600.000 kuna. Među ostalim, vijećnici su usvojili odluku o raspisivanju poziva za novi saziv Savjeta mladih općine Medulin za razdoblje do 2024. godine. Veseli nas činjenica, te se nadamo i ovim putem stvarno pozivam sve mlade u dobi od 15 do 30 godina da se jave u općinu. Želimo što više uključiti mlade u proces donošenja odluka. Ne radi se samo o pukom i dosadnom politikanstvu. Mlade trebaju shvatiti da je angažman svakog od nas pojedinačno za dobrobit zajednice itekako nužan. Dakle, bilo koji savjet je dobro došao. Pogotovo se mladi moraju uključiti sa svježim idejama, sa širokim svjetonadzorom i stvarno, evo, ovim putem koristim priliku da pozovem sve mlade u općini Medulin, roditelje da potaknu svoju djecu, bake i djedove da potaknu svoje unuke, da se uključe u rad i da se odazovu novom pozivu. Na sjednici je uz ostalo usvojeni polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Medulin za 2021. godinu, kao i godišnji plan upravljanja imovinom u vlasništvu općine za iduću godinu. U općinskoj vijećnici u Medulinu čelni ljudi općine održali su radni sastanak s predstavnicima tvrtke Dimnjak, koncesionarima općine Medulin za pružanje dimnjačarskih usluga. Direktor tvrtke Dejan Lončarić najavio je početak pružanja usluge čišćenja i kontrole dimnjaka mještanima općine Medulin tijekom mjeseca listopada, a na sastanku je dogovoren način komunikacije i suradnje s općinom. S obzirom da smo do sada izvršavali uslugu putem poziva građana i isključivo po potrebi građana, sada koncesijom je to definirano kako i zakon predviđa da se čišćenje i kontrola dimnjaka izvršava jedan puta godišnje. Upoznali smo se sa načinom rada u operativnom dijelu, kako ćemo to izvršavati, kako ćemo izvještavati općinu o izvršenom, odnosno o neizvršenom, i na način da tu
tu uslugu ne samo da izvršavamo operativno, nego da pokušamo i obavijestiti sve mještane, odnosno sve stanovnike o uvjetima rada i o uvjetima koje danas dimnjaci trebaju imati da bi bili sigurni i za sve ukućane, odnosno za sve korisnike. Nakon stupanja na snagu općih uvjeta pružanja usluga koji su se našli na dnevnom redu ovotjedne sjednice općinskog vijeća, provodit će se sustavna kontrola i čišćenje svih dimnjaka. Moj prijedlog uvijek da se prije početka ložične sezone, odnosno tijekom ložične sezone u ovim prvim danima, komunicira dimnjačar, odnosno u ovom slučaju naša tvrtka, da se komunicira i da možemo dogovoriti termine da se dimnjaci pregledaju i očiste kako bi sigurni bili u svom domu. Pretpostavljam da su drva pripremljena, da su drva suha, da je gorivo osigurano kada govorimo o krutom gorivu i nadam se da ćemo uspostaviti jednu vrlo korektnu i aktivnu suradnju. Prema najavama direktora Lončarića, obići će se svi objekti i domaćinstva na području općine Medulin. Sve stanovnike, odnosno po popisu na osnovu komunalnih naknada gdje su godno komunalne naknade, ćemo obići objekte. One objekte gdje se ne koriste dimnjaci ćemo evidentirati da su dimnjaci van uporabe, a tamo gdje postoje dimnjaci koji se koriste ćemo odraditi kontrolu i čišćenje prema dogovorenim standardima. Evo, trošak dimnjačarskih usluga? Pa trošak dimnjačarskih usluga je definiran cjenikom, postoji 18 stavki tog cjenika, ali ono osnovno što trebaju stanovnici vidjeti, to je na našoj web stranici i na stranici grada, gdje su dvije stavke, one najosnovnije koje se rade, to je kontrola dimnjaka i čišćenje dimnjaka. Te dvije stavke su ono obavezne i zakonom o komunalnom gospodarstvu i definirane odlukom o obavljanju dimnjačarskih poslova. Trenutno u društvu radi 5 dimnjačara te 2 djelatnice koji su na raspolaganju mještanima općine. Koliko ste lani imali na području općine Medulin? Pa prošle godine, ja sad ne znam točno, ali mislim da je to bio jedan zanemariv broj, ne nešto pretjerano. Više je bilo ovih korisnika koji su bili u više stambenim zgradama, što su pod ingerencijom upravitelja, gdje upravitelj mora redovno održavati sve objekte, isto kao i privatni korisnik, samo što privatni korisnici nisu imali, da to tako kažem, taj jedan ritam, što iz objektivnih razloga nije bilo dimnjačara, pa se onda to malo, ta kultura, da tako kažemo, održavanja nije postignuta, ali ona će sigurno u tijekom sljedećih godina biti puno bolja. Nakon dugog niza godina općina je uspjela provesti natječaj za koncesiju, te je s tvrtkom Dimnjak zaključen ugovor o koncesiji na 10 godina. Sa navedenom tvrtkom imali smo već određenu suradnju u protekle godinu dvije, i to je funkcioniralo sasvim dobro, međutim napokon sad smo formalizirali kroz zaključivanje ugovora o koncesiji naš odnos i od ove jeseni napokon svi naši mještani mogu se javljati ne više komunalnim redarima, već direktno tvrtci Dimnjak i naručivati čišćenje dimnjaka. Apeliramo da je čišćenje dimnjaka i briga oko čistoće i prohodnosti dimovodnih odvoda obaveza svakog korisnika dimnjaka, tako da bi svi naši mještani koji koriste dimnjake iste morali održavati u ispravnom stanju i za pružanje takve usluge na raspolaganju im stoji navedena tvrtka Dimnjak d.o. koja ima sjedište inače u Osijeku, ali ima i na dispoziciji urede u Puli i direktnim kontaktom se može naručivati njihova usluga. Svi mještani koji imaju potrebu za korištenjem njihovih usluga mogu direktno kontaktirati tvrtku Dimnjak na mail koji je ispisan na ekranu. Djelatnici Medulinskog komunalnog poduzeća Med Eko Servisa, usprkos buri i prohladnom vremenu, započeli su s uređenjem novih cvjetnih površina u općini Medulin. Današnji dan započeo je u Medulinu gdje se uređivao zeleni pojas uz prometnicu od benzinske crpke do hotela i autokampova. Mi sad trenutno radimo nadopunu sadnje
sezonskog cvijeća, znači sad se radi o jesenskoj sadnji, ovdje je nekakvih 59 kvadrata sadnje, nadopunjujemo to sa mačuhicama, sa Belis perennis i na jednom dijelu ćemo staviti tulipane na jednom potezu. A inače sad u ovo vrijeme mi inače održavamo 33 hektara tu na području općine Medulin. Što se tiče sad radova, to vam je većinom oko štucanja sada niskog grmlja, štucanje visokog grmlja, tretiramo stablašice i tako. Znači otprilike sezonskog cvijeća ovdje na području općine imamo pod 640 kvadrata. 3000 visokog i oko 2800 niskog grmlja koje se sada oblikuje. Uz to kosi se ono što je najpotrebnije te se uređuju prometnice. Tako da je tu ukupno sad nekakvih 90 kvadrata kad se uzme potez od benzinske skroz do onog prvog raskrižja sezonskog cvijeća, tako da nam je to u planu i još nadopuna ovih grmlja, to ćemo sad ovoga, nakon ove sadnje cvijeća ćemo i nadopuniti ovo grmlje što fali. U proračunu općine Medulin za obnovu zelenila na cvjetnim površinama planirano je 1.280.000 kuna. U Med Eko servisu kažu da ima i otuđivanja zasađenog bilja, te apeliraju na ljude da to ne čine, jer na taj način čine ne samo materijalnu, nego i štetu ukupnom izgledu zelenih površina na području općine. Općinsko komunalno poduzeće Med Eko servis započelo je s podjelom novog kontingenta žutih kanti za plastiku, koje su nabavljene preko Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Med Eko servis je sada nastavio podjelu kanti 4026 komada od 240 litara za otpadnu plastiku i isto tako 177 komada za papir od 120 litara. Ukupna vrijednost koju je općina Medulin ugovorila sa Fondom za zaštitu okoliša je preko 1.400.000 kuna plus PDV. Od toga iznosa 85% znači je financirao fond, a 15% općina Medulin. Početkom prošlog tjedna započela je podjela kanti po svim mjestima općine. Ono što bi sigurno trebalo naglasiti da je to jako važno da kroz odvajanje plastike postižemo veći stupanj odvajanja. Mi smo lani imali u 2020. godini 23% odvajanja, ove godine imamo do sada 20% odvajanja, s tim da je miješani komunalni otpad od pravnih osoba podigao učešće miješanog komunalnog otpada, a s druge strane to je problem same legislative u Republici Hrvatskoj da onaj otpad koji, proizvodni otpad pravnih osoba koje one odvajaju, a to moraju one činiti, isto tako ne ulazi onaj postotak odvajanja na jednom području ili grada ili jedinice lokalne samouprave. Tako da mi računamo kad bi uzeli u obzir velike i hotelske kuće koje su i kampove na našem području, sigurno je taj postotak puno veći, veći od 30%, ali on se kao takav ne prikazuje u statistici odvajanja. Član uprave Med Eko servisa zadovoljan je spomenutim postocima odvajanja, ističući da se na tomu mora kontinuirano raditi i educirati građane, među kojima i one najmlađe dobi, kako bi se taj postotak povećavao. Plan gospodarenja otpadom na nivou Republike Hrvatske je nešto što smo mi kao članica Europske unije potpisali da ćemo tu obavezu odvajanja i gospodarenja otpadom činiti i evo to se iz godine i godine vidi da pogotovo evo ja ću naglasiti ovo stanje u našoj općini se povećava postotak odvajanja, to je jedan proces koji traje, koji će biti sigurno stalna i edukacija i od vrtića, od škole, tako da mi ćemo isto sada ove jeseni par edukativnih radionica učiniti upravo u tom smislu da se postotak odvajanja otpada što više prenese na kućanstva i na naše ljude ovdje. Općina Medulin je jedna od najboljih jedinica lokalne samouprave na području Istarske županije po odvajanju otpada, a tomu je pridonijelo i novo reciklažno dvorište Kamik. Prošlo je godinu dana da nam je ovo reciklažno dvorište u funkciji.
ono je, ima dobar, kako bih rekao, efekt na, na postotak odvajanja, ali ne samo to, i naši ljudi ovdje mogu sve, praktički sve vrste otpada donijeti svoj kućanstva, tako da evo, stvorili smo mogućnosti na jedan adekvatni način, ono što i zakon propisuje, da možemo to zbrinuti. Odlaganje je besplatno, a radno vrijeme reciklažnog dvorišta je ponedjeljkom od 10 do 17 sati, ostalim danima od 8 do 15, a subotom od 8 do 13 sati. Glavna prometnica u Vinkuranu bila je izuzetno opasna zbog toga što je riječ o relativno ravnoj prometnici na kojoj su vozači postizali veće brzine od dozvoljenih. Osim toga, u zoni ispred vrtića je zbog spoja sekundarnih ulica stvoreno manje proširenje koje još više negativno utječe na sigurnost pješaka i vozila. Zbog toga je realizirano novo prometno rješenje te su postavljeni usporivači prometa u što je ukupno uloženo nešto više od 70.000 kuna. Uz usporivače prometa dva uzastopna polja s uzdignutim plohama i reflektirajućim materijalima obnovljena je horizontalna signalizacija, zamijenjeni su znakovi koji su izgubili boju i refleksivnost. Na tom dijelu prometnice ograničenje brzine je 30 km na sat. Kao dodatan element sigurnosti, osobito pješaka, postavljeni su znakovi zabrane parkiranja i zaustavljanja, jer parkirna, odnosno zaustavljena vozila smanjuju vidljivost. Osim navedenog, postavljena je nova vertikalna prometna signalizacija, sve sukladno projektu prometne regulacije. U općini vjeruju da će se postavljena prometna signalizacija i nova ograničenja brzine poštovati, obzirom da je to prvenstveno postavljeno zbog sigurnosti i u interesu zaštite najmanjih sudionika u prometu. Dječji tjedan je tradicionalna godišnja akcija i aktivnost posvećena djeci, koja svake godine svojim programskim sadržajima i akcijama obuhvaća sve više djece i odraslih i na lokalnoj i na nacionalnoj razini. Održava se u prvom punom tjednu listopada i traje 7 dana tijekom kojih se aktivnosti u organizaciji predškolskih i školskih ustanova, udruga te jedinica lokalne samouprave fokusiraju na usmjeravanje pozornosti najšire javnosti prema ostvarivanju prava, potreba i aktivnosti s djecom i za djecu. U ovogodišnjem su dječjem tjednu koji je općini Medulin započeo 4. listopada sudjelovali dječji vrtić Medulin s područnim vrtićima te osnovna škola dr. Mate Demarin sa područnom školom Banjole. Organizirani program proveden u obje ustanove bio je prigodan i poseban te je za cilj imao zabaviti i educirati najmlađe mještane općine budući se lijepom i prepoznatljivom izrekom ove manifestacije ljubav djeci prije svega. Tako su mališani iz dječjeg vrtića Medulina skupine Ježić i Premsići uživali u izvedbi predstave Dinosaurić na poučnoj stazi putovima dinosaura na rtu Kamenjaku u organizaciji istoimene javne ustanove. Zahvaljujući odgojiteljicama, vrtićke su skupine poslušale različite priče na dar u šumici nadomak vrtića, dok su za jasličke skupine također odgojiteljice pripremile i izvele predstave u prostoru vrtića. Za skupinu Leptirići organiziran je prometni poligon Mala biciklijada i crtanje kredom na dvorištu vrtića, dok su Bubamare otišle u posjet Pulskom akvarijumu. Vinkuranski ježići održali su turnir u šahu i natjecali se u sportskoj igri Konjić i kočijaš. Djeca su u skupini prezentirala svoje omiljene vještine poput pjevanja, plesanja, breakdansa, pričanja viceva, glume i kazivanja stihova u programu U čemu sam najbolji ili najbolja. Te su izrađivali plakete, crteže, a izjavama i prijedlozima djece odraslima pod motom dječjeg tjedna odrasli imajte u vidu i naše prijedloge. U skupini Delfini kroz cijeli tjedan, kroz kozmički odgoj, provodile su se aktivnosti djeca planete Zemlje, origami putovanje, sličnosti i razlike, prava i obveze, a za sve zainteresirane roditelje, odgojitelje i osnovnoškolske učitelje, dječji vrtić Medulin organizirao je online predavanje koje je održano putem Zooma pod naslovom Ljubav djeci prije svega, pomozi mi da to učinim sam. U matičnom su vrtiću u Medulinu za sve vrtičke skupine održane dvije izvedbe predstave za djecu, Prometna džungla, Teatra naranča.
U osnovnoj školi dr. Mate Demarin dječji su tjedan obilježili u znaku igara koje su organizirane u sportskoj školskoj dvorani, gdje su se učenici natjecali u poligonima pri povlačenju konopa i drugim starim igrama, te su i za učenike matične kao i područne škole u Banjolama održene dvije izvedbe predstave Hrvatska bajkovnica Teatra Naranča. Program Dječjeg tjedna 2021. na području općine Medulin realiziran je zahvaljujući financijskoj i logističkoj podršci općine i javne ustanove Kamenjak. Kadeti i kadetkinje, mlađi kadeti i mlađe kadetkinje i početnici Ronilačko-sportskog kluba Mladosti iz Medulina i kluba podvodnih aktivnosti Uljanik iz Pule pod vodstvom trenera Le Ikić, Čupev, Roberta Čupeva i Eme Ivetić nastupili su na kadetskom i mlađe kadetskom državnom prvenstvu u plivanju perajama koje se održalo u Koprivnici, gdje su ostvarili odlične rezultate, o čemu više donosimo u idućem izdanju Kronike. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu www.tvnova.hr. A mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri uz program TV Nove. Selo moje i po svitu o tebi govorim.